Epidemiološka situacija u Istri i dalje je jako dobra. Dokazuje to i priopćenje stožera civilne zaštite Istarske županije u kojem se navodi kako je tijekom protekla 24 sata u Nastavnom zavodu za javno zdravstvo Istarske županije ispitano 257 uzoraka briseva na COVID-19, od kojih su dva pozitivna. U mjerama samoizolacije u Istri se nalazi 243 osobe, dok je u općoj bolnici Pula na odjelu za infektologiju na liječenju 6 osoba. Kako bi se takva situacija nastavila ili se poboljšala, u 7 istarskih gradova u tijeku je organizirano cijepljenje protiv COVID-19 bez zakazanog termina, te Istarska županija i županijski stožer civilne zaštite još jednom pozivaju sve zainteresirane odrasle osobe koje se još nisu cijepile da iskoriste ovu mogućnost. Zainteresirani građani mogu se cijepiti u sljedećim terminima. Sutra, 28. srpnja, u Rovinju u ambulanti Žminj i u Puli u dvorani Talijanske osnovne škole. Zatim u četvrtak, 29. srpnja, u Labinu, u zgradi Doma zdravlja i Rovinju, dvorani Gimnazijum. U petak, 30. srpnja, cijepljenje bez najave moguće je u Buzetu, u zgradi Doma zdravlja, zatim u Pazinu, u Spomen domu, te u Puli, dvorani Talijanske osnovne škole. Građani Poreća cijepiti se mogu u subotu 31. srpnja u osnovnoj školi Finida, a istoga dana to mogu učiniti u Magu, u dvorani osnovne škole Marije Iline. Građanima su na raspolaganju cjepiva Pfizer i Johnson & Johnson, a na cijepljenje je potrebno donijeti osobnu i zdravstvenu iskaznicu. Cijepiti se mogu samo osobe koje imaju boravište ili prebivalište u Istarskoj županiji, te imaju zdravstvenu iskaznicu Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje. Što se tiče aktualnih epidemioloških mjera koje traju do 15. kolovoza, u Istarskoj je županiji na snazi zabrana održavanja svih javnih događaja i okupljanja na kojima je prisutno više od 50 osoba na jednom mjestu, osim ako se radi o javnom događaju ili okupljanju na kojem sudjeluju samo osobe s EU digitalnom COVID potvrdom i neće sudjelovati više od 1000 osoba, a za istu su i nadležni stožer civilne zaštitne jedinice, lokalne samouprave i nadležni županijski stožer dali suglasnost. Javna događanja te okupljanja i svečanosti svih vrsta mogu trajati najdulje do 24 sata. Održavanje privatnih svečanosti i okupljanja svih vrsta, uključujući svadbene svečanosti u ugostiteljskim i drugim objektima, dopušteno je uz pridržavanje svih propisanih epidemioloških mjera ako na svečanosti nije prisutno više od 15 osoba. Broj gostiju koji mogu istovremeno biti u ugostiteljskim objektima iz kategorije barovi ograničen je na najviše 1000 gostiju. Bio ovo samo dio ugođaja s posljednje četvrte večeri ovogodišnjeg trećeg po redu Summer Classic Festivala, koji je uz poštivanje epidemioloških mjera održan u Pulskoj areni. Veliko festivalsko finale bilo je u znaku opera gala koncerta, gdje su uz Riječki simfonijski orkestar nastupio cijeli niz riječkih opernih solistica i solista, prvakinja i prvaka, te onih gostujućih i počasnih, koji su publici priuštili najljepše arije iz omiljenih opera. Na programu prvog dijela koncerta našle su se arije iz opera velikog Giuseppea Verdija, Rigoletta, Moći sudbine, Macbetha, Traviate i Don Carla, čije su vječne melodije generacijama ljubitelja klasike podarile mnoge nezaboravne trenutke, pa tako i sinoć pulskoj publici. Sinoćni koncert bio je rasprodan, što samo govori kako je publika željna glazbenih doživljaja poput opernih arija, simfonija, baletnih izvedbi i svega onoga što je ovogodišnji Summer Classic Festival ponudio. Meni je osobno bila kada smo išli na 9. simfoniju od Dvoržaka, mi je bila najbolja, ali ovo je isto do sada. Da, mislim, ja sam išla i na Tosku i Toska je isto jedna od najboljih, tako da ono, to je bilo odlično. Jedan od kreatora ovogodišnjeg programa Summer Classic Festivala je nedavno ustoličeni direktor Riječke opere, pijanist Filip Fak.
Ono što me veseli što se zapravo iz koncerta koncert podizao broj prodanih ulaznica, odnosno interes publike, tako da stvarno mislim da, evo, da je čak i tijekom ovog perioda, niti mjesec dana smo osjetili taj jedan porast interesa publike za naše evente. Evo, imate li možda već neku ideju za iduću godinu? Pa imamo ovoga dosta ideja, moram priznati ne bih smio još javno najaviti, ali definitivno radimo na jednom velikom opernom spektaklu, nečem što se inače rijetko postavlja u našim kazalištnim, odnosno opernim kućama. I mislimo da će taj operni naslov posebno biti, da kažem, adekvatno moguće postaviti u areni, tako da evo, pozivam vas već sljedeće godine da budete ažurni sa kupovinom ulaznica i da nas dođete posjetiti. Drugi dio posljednje večeri festivala bio je također u znaku bezvremenskih opera koje ne silaze sa svjetskih pozornica i uvijek iznova oduševljavaju publiku, čiji su tvorci glasoviti italijanski autori Giacomo Puccini, Gaetano Donizetti, Giacomo Rossini, Pietro Mascagni i Antonio Vivaldi, te francuski skladatelji Gilles Massenet, Leo Delibes i Georges Bizet. Perojke i perojci proteklog su vikenda proslavili 364. obljetnicu doseljenja crnogorskih obitelji u Peroj. Zbog epidemiološke situacije, perojska fešta s tradicionalnim zabavnim programom nije održana. Ali su zato organizatori iz redova društva perojskih crnogoraca Peroj 1657 pripremili raznovrsni kulturni program, a prethodnih dana i sportske događaje. Proslava je počela u petak šahovskim turnirom, inače najjačim pojedinačnim turnirom u Hrvatskoj, i malo nogometnim turnirom, a nastavila se u subotu jutarnjom liturgijom u crkvi Svetog Spiridona i otvorenjem izložbe likovno-kreativne kolonije Moja Peroja. A večer je protekla ovako. Mislim da je svakako bitno obilježavanje, evo, u skladu s mjerama, možemo reći ono privatno druženje, tako da moramo to održavati. Tradicija je ona stvar koja nas drži na životu, te stvari moramo njegovati, tako da smatram da to moramo napraviti kako bi držali duh naših građana da tu žive i u principu da njeguju svoju tradiciju. Mislim da je to jedna od najbitnijih stvari što se tiče naših življenja na ovim prostorima. Istra je poznata po doseljavanja ljudi, znači jedan suživot, vodnjanština je možda jedan još veći prikaz takvog suživota. Evo, raduje me biti večeras ovdje s prijateljima iz Peroja, društvo crnogoraca. Tako da, evo, uživali smo u večeru, u prezentaciju koju su nam dali, evo, i najmlađi, mislim da na njima moramo raditi i sve naše snage baš u tom području, ako želimo da sljedeće generacije imaju to u sebi, u svojoj genetici, moramo upravo sad raditi na njima. Svaka čast i na starijoj grupi koja uči te mlade, koja prenosi tu tradiciju. Na placi se mogla vidjeti sva ljepota narodnih nošnji i tradicionalnih igara. Kulturni je program počeo dječjim spletom crnogorskih kola Tita, Tita, Loboda. Zatim su pjevači izveli Smilj Smiljana i Kut pogleda, a stariji plesači Zetsko kolo. Program se nastavio starim perojskim pojanjem Oj radosti i veselosti te pjesmom Tri putnika, a uslijedio je i splet crnogorskih kola Poigraj, poskoči. Program je okrunjen pjesmom Još ne sviće rujna zora. Koji dade, vrsten zesne ruke, koji...
Otvorena je i biblioteka Njegoš te zavičajni spomenar, gdje posjetitelji mogu saznati više o povijesti crnogorskih perojaca. Od crno-bijelih fotografija, narodnih nošnji, čentrina, do starih škrinja u kojima se nalazi cijeli jedan život. Sve to čuva zavičajni spomenar. 21. srpnja 1657. 77 osoba stiglo je u raseljeni i gotovo u potpunosti poharan kugom Peroj. Od tada pa sve do danas, Crnogorci su uspjeli sačuvati folklornu baštinu i tradiciju svoga kraja uz uvijek dobru konvivencu s lokalnim stanovništvom. Mi smo poštivali naravno mjesto gdje smo došli. To se može vidjeti po pjesmama koje ste slušali malo prije, sve su ljubavne. Znači nema ratničkih nikakvih pjesama, samo ljubavne pjesme. Neke su veselije, neke su malo tužnije, zavisi da li je dečko uhvatio djevojku ili nije, to je već do pjesme. Ne? A da je između Istrijana i Crnogoraca bilo ljubavi, svjedoče i brojni miješani brakovi i kumstva. U 19. stoljeću, pa mogu reći slobodno, 75% kumstava na vjenčanjima su bili Italijani. Obično viđeni Italijani, znači koji su bili ili doktori, ili su bili mesari ili ne znam tako, znači neki koji su imali nešto, ne. Ali mogli su biti samo jednostavno prijatelji. Ne. Tako da smo mi, za to vrijeme to znam, i 20. stoljeće, isto do 45. Odlazili na Uskrs, kad je bio katolički u Odnjan, kad je bio Vaskrs pravoslavni, Italijani su dolazili ovdje kod nas, čak na vaskršnji utorak pravoslavni se blagosiljalo govedo i tako stoka, tako da su dolazili i katolici isto tako ispred crkve i tamo se bi se blagosiljalo. U programu ovogodišnje proslave sudjelovale su sekcija za očuvanje kulturno-povijesne baštine, sportska, duhovna, folklorna i pjevačka sekcija Društva perojskih Crnogoraca Peroj 1657 uz potporu grada Vodnjana.